dogodila se jedna teška prometna nesreća na cestovnom pružnom prijelazu kod mjesta Bonfan. Dakle, došlo je do naleta putničkog vlaka na osobno vozilo. Dakle, osobnim vozilom je upravljala žena starosti 27 godina. Nije se zaustavila na znak obavezno zaustavljanje i u tom trenutku je došlo do naleta vlaka. U naletu je smrtno stradala vozačica. Jedno dijete starosti 4 godine je na mjestu događaja preminulo, dok je drugo dijete prevezeno u Koprivnicu, dakle opću bolnicu Koprivnica, gdje je u bolnici od zadobivenih ozljeda nažalost preminulo. Prevezen i njemu se pruža u tijeku je pružanje medicinske pomoći. Očevid je u tijeku. Nakon očevida značimo točne još okolnosti samog nesretnog događaja. U ovom trenutku vam ne mogu reći kakve su ozljede, ne bi trebale biti životno, odnosno ozljede opasne po život. Vozilo se i dalje nalazi ovdje, koliko očekujete da će trajati očevid, što dalje, dakle kako ide procedura? Očevid će trajati još jedno kraće vrijeme, dakle nakon očevida mrtva tijela će biti prevezena u Varaždinsku opću bolnicu gdje će obavljena biti obdukcija. Vozilo će također biti, nad vozilom će biti provedena određene istražne radnje, vještačenja i biti će pohranjeno dakle, u policijskoj postaji do samog vještačenja.